Slušajte podcast duhovna misao hrvatskoga radija svaki dan. Duhovna misao urednica je Blaženka Jančić. Lijep pozdrav govori vam Jasmin Milić, pisku protestanske reformirane kršćanske crkve. Nalazimo se u tjednu molitve za jedinstvo kršćana ili ekumenskom tjednu. Kada govorimo o ekumenizmu, potrebno je razumjeti što tome doista vjeruje pojedina kršćanska crkva, koji je cilj molitvenog susreta, odnosno ekumenskog dijaloga, zarimo rimokatolike, za pravoslavne ili protestante upravo zbog nedovoljnog poznavanja ekumenizma, ali i nejasnoća oko krajnjeg cilja, imamo u svim crkvama veliki broj onih koji se odupiru ekumenskim nastojanjima. Zato je važno otvoreno razgovarati, dakle imati pravi dijalog između crkava koje će otvoreno komunicirati kako one vide ekumenizam. No bez obzira na naše razlike, pa i različita gledišta na cilj ekumenskog dijaloga, svakako trebamo moliti i težiti za onim što je moguće i realno. Nerealno je očekivati da ćemo postići u potpunosti jedinstvo, odnosno postati jedna organizirana crkva na zemlji. Puno je nažalost podjela ne samo među našim denominacijama, već i unutar samih naših crkava potrebno je da svaka crkva uloži ogroman napor kako bi očuvala vlastito jedinstvo u teološkom, eklezijalnom i svakom drugom smislu. Liberalna teologija, koja za sobom povlači liberalnu praksu, mijenjanje pogleda na neke biblijske istine, kao što je pitanje braka, kao zajednice muškarca i žene, više nije izazov samo za liberalne protestantske crkve, sve više vidimo ozbiljna razmimoilaženja i unutarimo katoličke crkve po tome pitanju. Ono što sigurno možemo imati je zajedništvo. Trebamo težiti ka zajedništvu. No što je za nas zajedništvo? Ako je to samo susret jednom ili više puta godišnje, da se nađemo, kažemo koju toplu i prihvatljivu riječ, upoznajemo se međusobno, to je dakako u redu ali to je onda na razini prijateljskog upoznavanja, uvažavanja, tolerancije i druženja. Toga nam da kako treba. Poželjno je da se međusobno upoznajemo i da upoznajemo naše različite tradicije. No je li to cilj koji želimo postići? Zajedništvo u kršćanstvu ima puno ozbiljnije značenje. Ono što je najvažnije za identitet pravog kršćanina – jest zajedništvo s Bogom. Iz zajedništva s Bogom proizilazi i međusobno zajedništvo onih koji su Kristovi. Zajedništvo je dakle pripadnost istom Kristu, istom Kristovom tijelu, a cilj toga zajedništva treba biti zajedničko navještanje Krista, zajedničko djelovanje na očuvanju onih vrijednosti koje smatramo da su utemeljene na kršćanskom svjetonazoru. No da bismo gradili takvo zajedništvo, moramo u bitnom imati isto razumijevanje takvih vrijednosti. Zato nam je važan dijalog da čujemo jedni druge, da spoznamo što jedni o drugima mislimo, što mislimo o našim različitim vjerovanjima.